Danas ćemo naučiti kako izračunati opseg trokuta. Što je to opseg trokuta? Pa opseg trokuta je zbroj duljina svih stranica trokuta. A plus B plus C. Kada izračunavamo opseg trokuta, moramo obratiti pozornost na duljine stranica trokuta kojim trebamo izračunati opseg. Pa idemo vidjeti kako ćemo izračunati opseg raznostraničnog trokuta. Prisjetimo se, raznostranični trokut ima sve tri stranice različite duljine, A, B i C. Kada želimo izračunati opseg raznostraničnog trokuta, upotrijebit ćemo ovu formulu. Opseg raznostraničnog trokuta je jednako a plus b plus c. Pogledajmo sada i ovaj primjer. Primjećujemo da je stranica A 12 cm, stranica B 15 cm, a stranica C 10 cm. Znači sve tri stranice su različite duljine, to nam je raznostraničan trokut. Kako ćemo izračunati opseg raznostraničnog trokuta? Pa tako da ćemo zbrojiti duljine stranica. Formula za izračunavanje opsega raznostraničnog trokuta, rekli smo, je opseg je jednako a plus b plus c. Umjesto stranice a zapisat ću 12, umjesto stranice b 15, a umjesto stranice c zapisat ću 10. I zapisujem, opseg trokuta je jednako 12 plus 15 plus 10. Opseg trokuta je jednako 37 cm. Nemojte zaboraviti napisati mjernu jedinicu. Idemo sada vidjeti kako ćemo izračunati opseg jednakokračnog trokuta. Prvo se prisjetimo što je to jednakokračni trokut. To je trokut koji ima dva kraka jednake duljine i osnovicu različite duljine. Znači trokut koji ima dvije stranice jednake duljine i treću stranicu različite duljine. Kada trebamo izračunati opseg jednakokračnog trokuta, imamo ovu formulu. Opseg jednakokračnog trokuta je a plus 2 puta b. Zašto 2 puta b? To nam je umjesto toga da pišemo b plus b, znači 2 puta b, jer imamo dvije stranice b koje su nam jednake duljine, dva jednaka kraka. Idemo sada vidjeti kako ćemo izračunati opseg jednakokračnog trokuta na ovom ovdje primjeru. Promotrimo stranice trokuta. Vidimo da je osnovica ovog trokuta, stranica A, 7 decimetara, a krakovi su nam 13 decimetara. Zapisujemo formulu za opseg jednakokračnog trokuta. To mi je jednako A plus 2 puta B. Umjesto stranice A što ću zapisati? Pa 7, jer mi stranica A iznosi 7 decimetara. Plus 2 puta, umjesto B zapisat ću 13, zato što mi je stranica B iznosi 13 decimetara. I kad sam to uvrstio u formulu, imam opseg jednakokračnog trokuta je 7 plus 2 puta 13. Opseg jednakokračnog trokuta je 7 plus 26 i dobili smo da je opseg jednako 33 decimetra. Ovdje su stranice izražene, duljine stranice izražene u decimetrima, pa onda i opseg zapisujemo u decimetrima. Kako ćemo izračunati opseg jednakostraničnog trokuta? Prisjetimo se prvo što to znači jednakostranični trokut. To znači da su sve tri stranice trokuta jednake duljine. Zato smo ovdje zapisali duljine stranica A, A, A. Isto slovo, dakle, zato jer su sve stranice jednake duljine. Opseg jednakostraničnog trokuta izračunavamo pomoću formule. Opseg jednakostraničnog trokuta je jednako a plus a plus a. Znači, to su nam tri stranice a
opseg je jednako a plus a plus a, ili opseg je jednako, kraće rečeno, opseg je jednako 3 puta a. Promotrimo sada ovaj primjer. Ovdje imamo jednakostranični trokut kojem su stranice sve tri jednake. Znači, stranica A iznosi 10 metara. Kako ćemo izračunati opseg jednakostraničnog trokuta? Pa mi znamo da je formula za opseg jednakostraničnog trokuta. Opseg je jednako 3 puta A i umjesto stranice A zapisat ćemo 10. 3 puta 10. Opseg jednakostraničnog trokuta je jednako 30 metara. Zašto nisam ovdje na kraju napisala centimetara? Pa zato jer su ovdje duljine stranica jednakostraničnog trokuta izražene u metrima. Izračunajmo sada opseg ovog trokuta. Idemo promotriti kakve su duljine stranica ovog trokuta. Stranica A nam je 7 cm, stranica B je 3 cm, a stranica C je 5 cm. Kako ćemo izračunati opseg ovog trokuta? Pa mi možemo primijetiti da su sve tri stranice različite duljine, dakle ovo je jedan raznostranični trokut, a formula za izračunavanje opsega raznostraničnog trokuta je A plus B plus C. Samo ću uvrstiti, napisat ću formulu i uvrstiti. Umjesto A ću zapisati 7, umjesto B 3 i umjesto C 5. Dakle, opseg ovog trokuta je 7 plus 3 i plus 5, to je jednako 15 cm. Precrtaj sada crteže ovih trokuta u svoju bilježnicu i kraj svakog trokuta zapiši odgovarajuću formulu.